Gledate Dnevnik, dobro vam večer. Srebrenica je sveto tlo. Odjeknule su u memorijalnom centru poslušari riječi glavnog tajnika UN-a Ban Ki-moona. Međunarodna zajednica nije 1995. godine uspjela zaštititi Srebrenicu, ali svi zajedno moramo naučiti lekciju kako se Srebrenica ne bi nikada i nikome ponovila. Istakao je vidno potreseni Ban Ki-moon nakon sastanka s predstavnicima obitelji žrtava genocida. Ban Ki-moon je prvi generalni sekretar u posjeti Srebrenici i Potočarima, teritoriju koji je te 1995. godine bio zaštićena zona Ujedinjenih nacija. Nakon što je vidio više od 5.500 dokaza neoprostive greške za Ujedinjene nacije, Ki-moon je u spomen sobi mogao čuti i one koje su izgubile sinove, muževe, braću. Nakon više od pola sata, vidno potresen, istakao je da nigdje na svijetu ne postoji bolnije i tužnije mjesto koje generalni sekretar Ujedinjenih nacija može posjetiti. Srebrenica je zločin koji se desio u našem vremenu. Cijeli svijet žali s vama. Znam da ništa ne može nadoknaditi bol i prazninu u srcima ili osmijeh djeteta. Srebrenica je sveto tlo za žrtve, ali i za Ujedinjene nacije. UN će nastaviti raditi sve što je u njihovoj moći da se Srebrenica nikada nikome i nigdje ne ponovi, istakao je generalni sekretar. Nastavio je da međunarodna zajednica nije uspjela zaštititi one kojima je zaštita bila potrebna, a koji su poslije ubijeni. Moramo učiniti sve na zaštiti civila i sprječavanju krvoprolića, pogotovo sada u Siriji, a kada smo naučili lekciju u Srebrenici. Ne želim da moji nasljednici za 20 godina posjećuju Siriju i izvinjavaju se za ono što smo mogli, a nismo uradili, zaključio je u Potočarima Ban Ki-moon. Suočili ste se s onim što je rezultat grešaka i kukavičluka vaših prethodnika, poručio je Ki-moonu predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine. Vrlo jasno je u rezoluciji 1999 koju je Kofi Annan podnio u Ujedinjenim nacijama rečeno da nije greška napravljena samo u odnosu na Srebrenicu, nego u odnosu na cijelu Bosnu i Hercegovinu. Prije svega uvođenjem sramnog embarga koji je onemogućio odbranu Bosne i Hercegovine. Međunarodna zajednica je zatvorila oči pred dimenzijama zla koje se od 1992. do 1995. godine dešavalo na svakom pedlju ove države, istakao je Izetbegović. Također, predsjedavajući je generalnog sekretara upoznao i s mogućnošću koju treba spriječiti da Srebrenica dobije načelnika koji će negirati genocid. Upravo zahvaljujući UN-u i postoji memorijalni centar, nakon sastanka s Ki-moonom istakla je predsjednica jednog od srebreničkih udruženja. Tražili smo da se ispitaju one osobe u Ujedinjenim nacijama koje su dopustile i koje su dozvolile da se počini genocid u Srebrenici i da se kazne te osobe pred sudom. Ki-moonu je uručen i niz zahtjeva, među kojima doživotna naknada od Ujedinjenih nacija za preživjele žrtve genocida, ali i prenošenje arhiva u Bosnu i Hercegovinu i 20-godišnju zaštitu UN-a nakon zatvaranja suda u Hagu. Također, jedan od zahtjeva je vraćanje Srebrenice pod ingerenciju Bosne i Hercegovine i izdvajanje iz Republike Srpske. A upravo danas u krugu bivše fabrike akumulatora Potočari, koja pripada kompleksu memorijalnog centra, danas je otkrivena masovna grobnica. Prilikom probnog kopanja, za što je nalog izdalo tužiteljstvo Bosne i Hercegovine, otkriveni su posmrtni ostaci jedne osobe. To je ispred Instituta za nestale potvrdio Amor Mašović. Pojasnio je kako je po svjedočenju vojnika iz nizozemskog bataljuna grobnica i locirana. Po njegovim riječima, tu su nizozemski vojnici ukopali 6 osoba koje su umrle prirodnom smrću 11. i 12. srpnja. Posjeduju i snimke ukopa. A nakon posjeta Srebrenici, a prije odlaska u London na otvaranje olimpijskih igara, Ban Ki-moon se u Sarajevskoj zračnoj luci još jednom obratio bosansko-hercegovačkoj javnosti. Ubjeđen je da Bosna i Hercegovina čeka svjetla budućnost. Siguran je da će cijela regija prevazići razlike, iskoristiti i shvatiti kao u stvari prednost, zajedničku povijest, jezičke i kulturne vrijednosti. Posjet u zemljama bivše Jugoslavije generalni sekretar Ujedinjenih nacija Ban Ki-moon okončao je posjetom Srebrenici. Prije nego što je napustio Bosnu i Hercegovinu, izjavio je da je veoma siguran da će cjelokupan region imati bolju saradnju i svjetliju budućnost. Bosna i Hercegovina je zemlja koja slavi 20 godina članstva u UN-u, zemlja koja je prošla bolan put. Od zemlje koja je živjela od međunarodne pomoći do zemlje koja i sama sada pomaže drugima, od zemlje u kojoj su boravili mirovni posmatrači do zemlje koja sada šalje svoje ljude u mirovne operacije širom svijeta. To je veliki uspjeh.
Pomirenje, usklađivanje stavova i demokratičan način rješavanja problema je put koji je izabrala Bosna i Hercegovina, a to su ga, kako je rekao generalni sekretar Ujedinjenih nacija, uvjerili lideri 7 vodećih političkih partija u Bosni i Hercegovini. Siguran sam da će se to dogoditi. Vi dijelite jezike, kulturne i historijske vrijednosti, samo ne religijske. Posjetio sam džamiju i pravoslavnu kao i katoličku crkvu. Impresioniran sam. Boravak u Bosni i Hercegovini iskoristio je da posjeti i sa štafetom optrči počasni krug na stadionu Koševu. Sa Sarajevskog olimpijskog stadiona poručio je da će iz glavnog BH grada sa sobom ponijeti duh Sarajeva i poruku pomirenja i mira cijelome svijetu. Nakon političkih tema i posjete zemljama regije, generalni sekretar UN-a otputovao je u London na otvaranje ljetnjih olimpijskih igara.